Da li je dozvoljeno koristiti krijemu od magarećijeg mlijeka? Mi smo govorili i pisali o tome e, s aspekta islama, s aspekta islama, s aspekta islama, e, mlijeko magareće je nečisto. Jer meso, meso magarećije je zabranjeno za jesti meso magreći je zabranjeno za jesti. Samim tim mlijeko, po džumhuru islamski učenjaka je nečisto. E sada, nečisto je za piti. Da li se može koristiti u vanjsku potrebu, znači kao neki preparati, kreme i tako dalje, isti je propis kao i drugi nečistoće. Čovjek ako ima potrebu da koristi određene preparate vanjskim korištenjem kao kreme ili oblog ili nešto, Može to koristiti, ali svakako treba da zna sve ono što dotakni tu kremu je nečisto. Sutra, znači, kada dođe namaz, on to mora očistiti, mora abdestiti, pa opet koristiti. Znači, može se koristiti vanjskim korištenjem, da nije konzumiranje oralno, znači, da čovjek to ne jede, već vanjsko, znači, kroz kreme ili kroz neke obloge, ali... Svaki dio odjeće koji to dotakne je nečist i čovjek znači prije namaza to treba oprati, abdestiti, pa nakon namaza ponovo stavljati ako će to koristiti.